Kako bi obradili temu kitanja stolarije, krenuti ćemo redom sa vrstama kita i načinima njihove primjene. Kit za razne pukotine koje je najbolje koristiti naziva se armaturni kit. Dvokomponentan je te sadrži vlakna. S navedenim kitom potrebno je raditi brzo, odnosno kada izmiješamo utvrđivač s kitom prosječno imamo 5 do 10 minuta vremena za modeliranje. Kada je armaturni kit potpuno suh, slijedi brušenje površine koju smo kitali. Radi njegove čvrstoće, za brušenje koristimo brusni papir granulacije 80. Odprašivanje te pranje obvezno je kako bi mogli nanijeti sljedeći sloj kita koji se najčešće naziva autokit. S autokitom postupak je potpuno isti kao i s armaturnim kitom. Vremenski period rada i približna brzina sušenja. Nakon sušenja, autokit brusimo granulacijom papira broj 120. Korištenje ove dvije vrste kita najčešće se primjenjuje kod potpuno paljene stolarije, odnosno temeljite obrade. Također se može koristiti umjesto autokita i standardni kit na uljno-alkidnoj osnovi ili popularno uljni kit. S uljnim kitom jednostavnije je modelirati, ali ne dobivamo čvrstoću podloge, kao što je proces u kojem koristimo autokit. Temeljita obnova stolarije zahtjeva 4 vrste različitog kita. Armaturni za spojeve, autokit za potpuno kitanje površine, uljni kit za ravnanje preko autokita, te na kraju akrilni kit za fino ravnanje površine. Pravilo je da nikada ne ostavljate višak kita na rubovima, odnosno da isti uklanjate što prije. Akrilni kit najbolje je nanositi na podlogu koju smo prethodno obradili jednim slojem temeljne boje, jer na takvoj podlozi bolje primjećujemo sve nedostatke koje smo učinili ranijim kitanjem. Kit se najčešće nanosi posebnim metalnim ili plastičnim lopaticama. Mi to radimo na drugačiji način, koristeći standardne lopatice, pa čak i fleksibilan gleter. To činimo iz vrlo jednostavnog razloga. Nanošenje na veću površinu iz jedne ruke ubrzava sam proces obrade, te pokriva veću površinu neravnina. Thank you.